Večeras u Dnevniku donosimo. U Županijskoj komori Karlovac na sjednici gospodarskog vijeća dodijeljene zlatne kune. Milivoj Uras, novi ravnatelj gradskog kazališta Zorin dom, na novu funkciju stupio 1. rujna. Društvo Osmica i ove godine provodi program Dječje planinarske škole. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. U Hrvatskoj gospodarskoj komori i Županijskoj komori Karlovac održana je sjednica gospodarskog vijeća na kojoj su dodijeljene plakete Zlatna kuna najuspješnijim trgovačkim društvima za proteklu godinu. Plakete Zlatna kuna tradicionalno je priznanje gospodarske komore za najbolju malu, srednju i veliku tvrtku na ovim prostorima. Ove godine dobitnici Zlatne kune su PPK Karlovačka mesna industrija u kategoriji velikih, Petkrov iz Ozlja u kategoriji srednjih, te Dotatus iz Karlovca među malim poduzećima. Ove godine se nastavlja prošlogodišnji dvoznamenkasti rast svih gospodarskih pokazatelja, čak i u uvjetima inflacije, taj rast pokazatelja je iznad tog utjecaja inflacije, znači tvrtke posluju sve bolje i to sve bolje posluju i od mikro, malih, srednjih do velikih poduzeća. Naravno, lokomotive razvoja su velike tvrtke, što se i danas naravno mora vidjeti ovdje. Među velikim tvrtkama ove godine je, a konkurencija je više nego žestoka u tom području, jer naše velike tvrtke su među najboljim hrvatskim tvrtkama. Ove godine je najbolji PPK koji nastavlja višegodišnji taj uzlazni trend poslovanja. O stanju u gospodarstvu govorio je Goran Šaravanja, glavni ekonomist HGK, potvrdivši kako je gospodarstvo Karlovačke županije prema bruto prihodu među najboljima u Hrvatskoj. S druge strane, u ime dobitnika priznanja zahvalio je prvi čovjek PPK, rekavši kako je čast biti dobitnik u konkurenciji najboljih tvrtaka u Hrvatskoj. Meni je osobita čast biti ovdje danas i primiti ovu nagradu i reći nekoliko riječi u ime svih nominiranih, jer to je nagrada koja se dobiva u gradu Karlovcu i Karlovačkoj županiji, gdje se nalaze neke od najboljih tvrtki u Republici Hrvatskoj, pa neke i najbolje, gdje se nalaze neke od najboljih tvrtki u svojoj djelatnosti u Republici Hrvatskoj i u takvoj konkurenciji biti u vrhu, nije bitno da si prvi, drugi, treći, bitno da si nominiran, bitno da si tu, bitno da si uspješan, posebna je čast. Iskoristit ću priliku i sve ću vas još jednom pozdraviti u ime svih nagrađenih, nominiranih, u ime mojih kolega, po zaslugama i važnosti koje vam pripadaju. Nama gospodarstvenicima primiti nagradu nije svrha nagrade je samo po sebi dobiti nešto. Svrha nagrade je da vam pokaže da na nekakav način u prethodnom periodu, u prethodnim godinama, ne samo jednoj godini, ste svo vrijeme radili nešto dobro i ta nagrada vam je putokaz da i u periodu koji prethodi trebate nastaviti kročiti tim nekakvim putom u takvim okolnostima, u jednom takvom zajedništvu, u jednoj sinergiji, ne samo zaposlenika, nego i dobavljača, farmera, OPG-ova, u našem slučaju, potrošača, kupaca, znači to je jedno zajedničko djelovanje sviju na dobrobit cijele zajednice. Miljak je Zlatnu kunu posvetio Ivici Pivcu, osnivaču grupe Pivac, koji je nedavno preminuo. Čelni ljudi druge dvije tvrtke, Dotatus i Petkrov, Robert Mateša i Nenad Petrić, naglašavaju kako znatan dio svojih aktivnosti odrađuju na inozemnom tržištu, što je uz inovacije i obiteljsku tradiciju ključ uspjeha. 30 godina nakon velikosrpske vojne operacije Kiša, koja je bila odgovor na onu hrvatsku Medački džep, pripadnici udruge 110. brigade prisjetili su se svojih kolega koji su dali život za domovinu i odali im počast. Prilog donosi Tin Mateša. 30 godina nakon velikosrpske vojne operacije Kiša, karlovački branitelji su se na inicijativu udruge pripadnika 110. brigade Hrvatske vojske prisjetili po mnogima najvećeg napada na grad Karlovac i odali počast onima koji su dali život za svoju domovinu. Cilj operacije Kiša bio je osvojiti grad Karlovac te nanesti što veću štetu Hrvatskoj državi, a događaja iz rujna 1993. godine prisjetio se Marin Svetić, predsjednik gradskog vijeća grada Karlovca. Evo sada nakon 30 godina kad vratimo zapravo film unazad, jednostavno
Svi smo osjetljivi na ono sve, na one sve teške i turobne dane koji su tada prije 30 godina bili ovdje na našem prostoru grada Karlovca i naravno na svu čast i slavu hrvatskim braniteljima koji su tada, kad je zapravo bilo sudbonosno kako za grad, tako i za ovaj dio Hrvatske, odgovorili na najbolji mogući način i zapravo odbili napad agresora, srpskog agresora koji je bio prisutan i obranili ovaj prostor. Grad Karlovac imao je iznimno važnu stratešku poziciju tijekom rata, te bi njegov pad značio mogućnost probijanja prema glavnom gradu Republike Hrvatske. Njegova obrana omogućila je potpisivanje Zagrebačkog sporazuma i stvaranje primirja koje je trajalo sve do vojno-redarstvene operacije Oluja. Ono što je također bitno u tom događaju, da je u tom trenutku Hrvatska vojska pokazala da više nisu klinci u tenisicama organizirani, nego da su postali moderne oružane snage Republike Hrvatske koje vladaju takozvanim integriranim bojištem i da mogu koordinirano djelovati sa svim ostalim susjedima i imaju sposobnost vođenja kopnene bitke. U prevodu, znači to znači da smo u tom trenutku postali svi branitelji, od građana grada Karlovca, policije, vatrogasaca, bolnice i svih hitnih službi. Predsjednik udruge Srđan Fot zahvalio se svima na dolasku i još jednom naglasio važnost ovog događaja. Evo, ime udruge 110. brigade, zahvaljujem se svim udrugama s područja grada Karlovca što su nam se pridružili u ovoj 30-godišnjoj, u ovoj obljetnici koju slavimo 30 godina od početka. Danas je zapravo i zadnji dan onih napada agresora na područje grada Karlovca, odnosno sam Turanj. Prijašnjih godina kao udruga ove dane smo obilježavali sami, no evo, ove godine tu su i predstavnici grada, županije i ostalih udruga iz grada Karlovca. Fot je nadodao i kako je poslan prijedlog gradskom vijeću da se 13. rujan počne obilježavati kao dan branitelja grada Karlovca. Stoga možemo reći kako je kocka bačena karlovačkim vijećnicima na kojima je da prepoznaju važnost djelovanja karlovačkih branitelja i svega onoga što su napravili za ovaj grad. Milivoj Uras novi je ravnatelj gradskog kazališta Zorin dom, a na novu funkciju stupio je 1. rujna. Što ga je sve dočekalo i kakvi su mu planovi za budućnost, doznajte u prilogu. Nakon dva neuspjela natječaja za mjesto ravnatelja karlovačkog Zorin doma i s trećeg pokušaja odabran je Milivoj Uras, inače poznati tenor zbora HRT-a. Kazališno vijeće Zorin doma bilo je jednoglasno u odluci da je Uras najbolji za tu poziciju. Izazov je bio onako uvijek, od uvijek nekakvo upravljanje, gledanje na procese koji se događaju u kazalištu, jer sam sam dugogodišnji kazališni djelatnik, velik dio svoga, da tako kažem, umjetničkog portfelja sam proveo u Hrvatskom narodnom kazalištu u Zagrebu, a također i veliki dio svoje, da tako kažem, pjevačke karijere sam bio član Zbora Hrvatske radiotelevizije. I zapravo sa te pozicije pjevača, tenora, sam se odlučio doći na ravnateljsko mjesto kazališta, javiti se na natječaj. Juras je najavio kako će njegovati dobru praksu bivših ravnatelja, ali će nastojati uvesti neke novitete poput raznovrsnijeg programa za djecu od 12 do 18 godina, te planira raditi na repertuaru predstava za zrelu kazališnu publiku. Do sad su radionice za djecu i programe za djecu jako dobro zastupljeni u kazalištu Zorin dom i s tom politikom ćemo nastaviti i dalje. Prema predstavama za odrasle tu ima dosta prostora za rast u raznovrsnosti repertoara, pogotovo u dovođenju nekakvih gostujućih predstava koje se i u Zagrebu, ja bih nazvao programima koji se u Zagrebu dogode možda jedan do dva puta i čak ih ima malu mogućnost i publika u Zagrebu nema mogućnost vidjeti ili u nekim većim gradovima, tako da ću tražiti modele kako takve programe, bilo da su oni dramski, glazbeni ili plesni, dovesti u Karlovac. Mislim da bi to moglo za karlovačku publiku biti vrlo interesantno. A ono što ću nastojati, kad me pitate posebno koja populacija, mislim da puno za ovu tinejdžersku skupinu, negdje od 12 do 18, ima prostora i za njih dati određene programe. Korona je dosta usporila kulturni program, ako ne i unazadila, pa je sada potrebno raditi na njemu više no ikad.
Nažalost, COVID je sva kazališta, pa tako i kazalište u Karlovcu, Zorin dom poprilično zatukao što se tiče programa. Tako da moje prethodnici se ja ovim putem zahvaljujem i ona je odradila stvarno odličan posao u tim okolnostima koje su bile. Također prethodnik prije, gospodin Srećko Šestan, koji je dugogodišnji, da tako kažem, djelatnik u kulturi i ravnatelj nekoliko institucija bio, i intendant, i on je imao veliko, veliko kazališno iskustvo. Oni su nametnuli nekakav pravac u kom je Zorin dom krenuo, pogotovo zbog toga što je profesionalni ansambl ponovo osnovan i svi ovi ostali ansambli, ja ih volim zvati ansambl, iako su to studija i plesni i dramski, to već znate kakva je struktura Zorin doma. Oni su krenuli jednim novim pravcem. Ja taj pravac kanim slijediti i naravno i pomalo unositi nekakve inovativne stvari koje do sad još nije Karlovac imao. Pred novim ravnateljem je dosta vremena, pa ćemo tek vidjeti kako će ideje provesti u djelo. Učenici i njihovi mentori koji su ostvarili sjajne rezultate u prošloj školskoj godini novčano su nagrađeni od Karlovačke županije. Pa je tako u kategoriji osnovne škole nagrađeno 11 učenika i 1 mentor, a u kategoriji srednje nagrađeno je 30 učenika i 16 mentora. Novčane nagrade su se kretale za individualna natjecanja od 70 eura za sudjelovanje pa sve do 150 za prvo mjesto, dok su učenici za treće mjesto dobili 80 eura, a za drugo 110. Jednake iznose dobivali su i individualni mentori. U ekipnim natjecanjima učenici su za prvo mjesto mogli dobiti 80 eura po sudioniku, za drugo 60, za treće 40, te naposljetku 30 eura za sudjelovanje. Također i ovdje su jednaki uvjeti za ekipne mentore. Ulaganje u same sebe, u svoje i osnovno školstvo i srednjoškolsko obrazovanje, to je tek temelj za ovaj život koji ćete voditi i živjeti kao odrasli ljudi. I ja vam želim da znanje koje stječete zaista te temelje učini čvrstima, snažnima, da to bude jedna velika i snažna odskočna daska za sve uspjehe koje ćete i dalje ostvarivati u svom daljem životu. Znanje je ona najveća i najskuplja, reći ću, investicija koju možete najbolje oploditi. Danas, u današnje vrijeme, kada informacije zaista kolaju jako brzo, kada se ona formalna obrazovanja učine nekada, evo, ulagali jeste, ali ko zna šta će vas tržište rada, koje će vam izazove postaviti, koje će vam opcije i mogućnosti pokazati, eto upravo vi koji ste spremni na natjecanja, koja ste spremni na konkurenciju, koja ste na tim natjecanjima i odgovorili i postigli određene rezultate i uspjehe, pogotovo prva mjesta, daju vam zalog i garanciju da možete uspjeti u životu. Udruga Starka pod pokroviteljstvom Vlade Republike Hrvatske organizira nacionalnu kampanju Stop Ageism, koja je predstavljena u Jaškovu. Kampanja obuhvaća skup aktivnosti i inicijativa kojima će se promicati pozitivni pogled na starenje te osporavati stereotipi o starenju i starijima. Cilj je osvješćivanje i suzbijanje starosne diskriminacije, koja je od Ujedinjenih naroda i Svjetske zdravstvene organizacije kao najzastupljeniji oblik diskriminacije proglašena globalnim izazovom 21. stoljeća. Od 2006. sudjelujem i imam dom za starije osobe. Dakle, kad sam se počela baviti ovom temom, vjerovali ili ne, i sama sam pronašla u sebi odlike, karakteristike malog diskriminatora, jel, čuča je u meni, kako to kažemo, čekajući čamio, tako je. Dakle, čak i mi koji to radimo imamo predrasude i podložni smo stereotipima. Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac nastavlja s provođenjem raznih akcija, a na dolazeći tjedan bit će rezerviran za darivanje krvi. Prvi termin je u utorak 19. rujna od 9 do 15 sati, drugi je u srijedu 20. rujna od 11 do 17. Treći u četvrtak 21. rujna od 12 do 18, te posljednji u petak 22. rujna od 9 do 15. Akcije se provode u prostorijama Crvenog križa u Karlovcu na adresi Smičiklasova 25.
Naravno da nam krvi uvijek nedostaje i ovom prigodom pozivam sve darivatelje krvi, koji naravno na koje je red i koje će nam doći uobičajeno ovog dana darivanje, da nam dođu. A sve one koji još nisu darivali krv, isto tako pozivam da ovoga da daruju krv. Evo, za ovu godinu mogu reći da imamo 123, bez rujna naravno, 123 nova darivatelja krvi i ta brojka nam je u porastu, u blagom porastu. Sutra nas očekuje u Zorin domu predstava zanimljivog imena Drago mi je Dragojla, čiju produkciju potpisuje umjetnička organizacija Trafik iz Rijeke. Autor predstave i koreograf je Žak Valenta. Svoj doprinos dao je i Karlovački studio 23 te Zagrebački plesni centar, a predstava je financirana od strane Ministarstva kulture i medija, gradova Zagreba i Karlovca te Karlovačke županije. Predstava je o našoj Karlovčanki Dragojli, imala je svoju premijeru u rujnu prošle godine u Zagrebu i u siječnju ove godine su bile reprize. Evo, nakon godinu dana konačno smo i u Karlovcu na veliko onako očekivanje karlovačke publike. Predstava traje oko sat vremena, to je jedna solo koreodrama, monodrama koja nekako spada u fizički teatar, znači ima plesa, ima puno teksta. Tekst se temelji uglavnom na dnevničkim zapisima Dragojle Jarnjevići, na njezinom dnevniku koje je ona vodila punih 40 godina. Dragojla Jarnjević vodila je dnevnik punih 40 godina u kojima je pisala o apsolutno svemu, od događanja u gradu, onodobnim važnim osobama, ilirskom pokretu, pa sve do ljubavnih i socijalnih aktualnosti. U predstavi su odabrani biografski elementi, pa će tako biti riječi o profesionalnom segmentu života, društveno-socijalnom i naravno ljubavnom. Nela Zovko karlovačka je umjetnica koja se pretežito bavi keramikom. Izrađuje unikatnu rukom rađenu keramiku. Kaže kako ne postoji nešto što posebno voli izrađivati, a njezina djela ovise o fazi u kojoj se trenutno nalazi. Trenutno izrađuje veće objekte, dok je u prošloj fazi izrađivala uglavnom suvenire. Izrađujem uglavnom sve, od suvenira, uporabnih predmeta, skulptura, objekata raznih, sve. Ovisi kak mi uvati koja faza. Društvo za planinarenje, istraživanje i očuvanje prirodoslovnih vrijednosti Osmica i ove godine provodi program Dječje planinarske škole i to u skladu s programima Hrvatskog planinarskog saveza. Školica je namijenjena cijeloj obitelji, odnosno djeci školskog uzrasta od 7 do 14 godina, zajedno s roditeljima koji žele započeti svoju planinarsku avanturu na siguran i zabavan način. Dječja planinarska školica uspješno se u našem gradu provodi već dugi niz godina, uz poneke pauze. Program se ostvaruje u prirodi, kroz održavanje planinarskih izleta i praktični rad na terenu, a voditelji paze da težina i zahtjevnost istih bude primjerena djeci i njihovim potrebama. Evo, za ovu jesen smo pripremili dječju planinarsku školu za koju pozivamo svu djecu i roditelje koji su raspoloženi i žele započeti svoju planinarsku avanturu da nam se priključe ovu jesen, počevši od nedjelje, sada 17. rujna, kako bi zajedno promicali zdrav život, ekološku osviještenost, kako bi djecu vratili zapravo sa mobitela i pametnih telefona natrag u prirodu, kako bi se naučili kretati u prirodi, zajedno sa roditeljima ponovno uspostavili neku vezu, kontakt, a pritom i naučili nešto. Znači, osim biljnog i životinjskog svijeta, možda i kakvu kulturnu znamenitost, povijesnu znamenitost, a da opet pritom se i zabavljaju. Našoj dječjoj planinarskoj školi može se pridružiti svatko. Ukoliko nije netko član već nekog planinarskog društva ili općenito Hrvatskog planinarskog saveza, može se priključiti Hrvatskom planinarskom savezu, postati član i zatim onda poslati prijavnicu za svoje dijete. U planu je odraditi 5 jednodnevnih i jedan dvodnevni izlet. Dakle, zabave, izazova i odličnog druženja zasigurno neće nedostajati.
Prvi izlet je sada u šumu Kozjaču. Ostali izleti su vrh Kamenjak iznad Grobnika, zatim susjedna Vinica u Dugoj Risi, a onda slijede malo atraktivniji izleti kao što su Samarske stijene i Ratkovo sklonište, dvodnevni izlet na Strahinčicu i spavanje u novo obnovljenom planinarskom domu Radoboj, te završni ispit, završni izlet na Premužićevu stazu, odnosno Nacionalni park Sjeverni Velebit. Nema predavanja u tom smislu, već na svakom od tih izleta učimo nešto uz put. Naprimjer, sada staza Kozjača, učimo što je to markacija, kako se krećemo, što moramo nositi u ruksaku, što nam ne treba u ruksaku, imat ćemo malu ekoakciju. A za sve ostale izlete to ostaje tajna, odnosno iznenađenje ako se priključite, naravno, izletima. Zainteresiranih već ima poprilično, što ne čudi s obzirom na to da je Osmica društvo dobro poznato svim Karlovčanima. Vrijedno rade i provode zanimljive projekte, organiziraju fantastične izlete za velike i male, a voditelji se redovito usavršavaju. Uvijek se radi u Osmici, evo sada ovu jesen smo aktivni što se tiče i dječje planinarske škole i što se tiče naravno naših redovnih društvenih izleta, proljeće će isto biti puno akcija, pratite naše mrežne stranice, sve se tamo redovito zapravo objavljuje. Zašto je dobro priključiti se, ma ne samo Osmici, nego bilo kojem planinarskom društvu? Najviše zbog toga što je društvo odlično, znači naći ćete se među mnoštvom istomišljenika svih mogućih dobnih skupina. Maknut ćete se od svakodnevnog stresa, pomaknut ćete malo i svoje fizičke i psihičke granice, možda nećete skinuti koju kilu prilikom planinarenja, ali vidjet ćete kako se jako brzo postiže dobra kondicija, kako sami uviđate kako ste sve bolji s vremenom, odmorit ćete dušu i tijelu, a pritom se malo i umoriti. Zanimalo nas je na kraju i zašto je Martina odlučila svoj život posvetiti baš planinarenju. Pa evo, najdraža bajka iz djetinjstva mi je Heidi. Znači, mala djevojčica koja je u Alpama odrastala sa djedom i kad god bi recimo negdje autoputom putovali ili starom cestom, uvijek su me onak privlačili visoki vrhovi, a i sam bijeg od svakodnevice. Podsjetimo, svi zainteresirani u planinarsku školu mogu se upisati već sutra na redovnom sastanku društva u 19.30 u Sokolskom domu ili na prvom izletu škole u šumu Kozjaču ove nedjelje. Tekvando klub Banija Pandas već godinama niže vrhunske rezultate sa svojim natjecateljima kako na domaćim tako i na inozemnim natjecanjima. Tajna njihovog uspjeha je prije svega odličan rad mladih boraca s njihovim trenerom Nevenom Trbojevićem, zaštitnim znakom karlovačkog tekvandoa. Dolaskom jeseni i početkom nove školske godine i Pandas tim traži nove članove, a priključiti se mogu sva dječica od navršenih 4 godine nadalje. Neven Trbojević dobro je poznato ime svim Karlovčanima. Cijeli svoj život posvetio je sportu i rekreaciji, a posebnu ljubav gaji prema tekvandou. Kontinuirano stvara vrhunske mlade borce zajedno sa svojim timom, a rad sa onim najmlađima posebno ga ispunjava. Pa da, mi imamo tu motoričku radionicu za djecu od 4 do 6 godina. Prošle godine smo sufinancirani od Ministarstva sporta i turizma. Ove godine smo dobili suport od HEP-a, on nam je sponzor za naš program koji provodimo, tako da sa njihovom financijskom pomoći smo opremili kompletno klub za provođenje tih motoričkih sposobnosti i tako da okupljamo, sad počela je nova školska godina, okupljamo svu djecu i želimo djecu da totalno pripremimo za sport koji god oni kasnije se odluče. Znači, danas je situacija jako katastrofalna što se tiče stanja kod djece, tako da mi se trudimo ovdje u klubu probuditi sve njihove te motoričke sposobnosti koje danas više djeca nemaju, a mi smo ih nekad prije to imali. Prije su djeca veći dio dana boravila vani, u igri s vršnjacima. Penjalo se, skakalo, okretalo, izvodilo razne vratolomije. Danas to, nažalost, nije slučaj zbog pretjeranog boravka u zatvorenom pred kompjuterima i mobitelima. Mi isto radimo jedan program, sport da, mobitel ne.
To je isto jedan program. Naši kampovi su poznati po tome da djeci se oduzimaju mobitela, da nemaju nikakvih mobitela kod sebe. Ja sam inače protivnik mobilnih uređaja, tako da u našem klubu kad idemo negdje skupa, djeca ne koriste svoje mobitele, tako nek se druže i ono sve rade što smo i mi. Jer danas je stvarno situacija je jako alarmantna. S obzirom na to da oduzimanje mobitela nije nešto što sportski klubovi danas prakticiraju, zanimalo nas je javlja li se otpor kod djece. U početku, pa, ove već sve generacije koje su prošle te neke kampove s nama, i djeca ono pričaju između sebe i kako im je bilo dobro i kako im je to u biti ono, nešto su radili što inače ne rade. Tako da u novim generacijama kad ulaze recimo roditelji, kad nam daju dijete i kad im ja dam informaciju da neće imati mobitel u sebe, onda malo su onak začuđeni i sve, a i onda na kraju kad vide da je dijete dobro reagiralo, da mu je lijepo i sve, svi gledaju sreću svoje djece, pa ako mu je super onda kaže, onda je sve ok, tako da nema uopće problema. A sada uvijek mi roditelj može dobiti u bilo kojem trenutku, tako da mislim da nema ono nekakvih prevelikih otpora što se tiče toga. Da bi cijela priča ovako dobro funkcionirala, trener Trbojević ima i pomoć, bliske suradnike kojima u potpunosti vjeruje. Super ovako funkcioniramo, sa mnom je i trenerica Mateja Kunović. I super, imamo još tu neke volontere koji su s nama, tako da jako dobro funkcioniramo, tako stvarno smo se sad sve narihtali i od trenerska kadra, to nam je uvijek u pomoć i Slavica Žeger, doktorica kinezologije, tako da smo svi skupa na okupu i jako dobro trenerski kadar imamo i super radimo, već imamo šablonu po kojoj stalno radimo, pokazuje se da dobro radimo, da imamo kontinuirane rezultate, djece imamo, primili bi više djece, ali prostor je takav kakav je i mislim mi smo zadovoljni sa tim brojem s kojim mi raspolažemo, tako da više ni ne bi mogli, a mislim da nam je to sasvim dovoljno za sve ono što nama treba. Sva zainteresirana dječica mogu se u bilo kojem trenutku javiti treneru Nevenu ili trenerici Mateji Kunović i priključiti se ovoj veseloj i radišnoj sportskoj ekipi. Željno očekuju svakog novog mališana. Djelomice sunčano uz promjenjivu na oblaku. Uglavnom u unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu mjestimice uz kišu ili pljuskove s grmljavinom, lokalno moguće i izražene. Vjetar na kopnu slab do umjeren, sjeverozapadni i sjeverni, a na Jadranu će jugoistočnjak okretati na jugozapadnjak. Najniža temperatura zraka između 12 i 17 na kopnu, na Jadranu do 18 do 22, najviša dnevna većinom od 26 do 30 stupnjeva. Pojačan promet očekuje se na gradskim prometnicama, Zagrebačkoj i Riječkoj obilaznici, pojedinim dionicama autocesta, Krčkom mostu u oba smjera, na cestama u priobalju. Na pojedinim dionicama autocesta, posebice u zonama odmorišta, tunela i naplata, mogući su povremeni zastoji. Na pojedinim graničnim prijelazima s Bosnom i Hercegovinom, Crnom Gorom i Srbijom bit će pojačan promet i osobnih i teretnih vozila, te su tijekom dana moguća i duža čekanja, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.